su vrlo zahtjevnim uvjetima, koji se do duše do sada nisu nikad pojavili u Republici Hrvatskoj i nadam se da se više niti neće. To je jedna operacija, da je tako nazovem, u kojoj je angažirano skoro 75.000 ljudi. To je nakon mobilizacije najveća angažman nekog ljudi u jednom trenutku. Dakle, i u vrlo složenim uvjetima su svoj posao odradili vrlo dobro. Dakle, naša zahvala mora ići prije svega članovima biračkih odbora, jer su oni gotovo volonterski ovaj posao obavili, a naravno onda i svim drugim članovima izbornih tijela, ali to se ne bi bilo moguće odraditi da nismo imali veliku pomoć APIS-a, Porezne uprave, Zavoda za javno zdravstvo i Stožera civilne zaštite, koji su nam svojim savjetima i pomoći omogućili da, poštujući sve epidemiološke mjere, ove izbore odradimo kako jesmo. Što se tiče ove informacije o ponavljanjima, imamo dvije situacije na dva biračka mjesta. Jedna je situacija na biračkom mjestu broj 1 u Stockholmu, gdje je jedan birač za prvu izbornu jedinicu uzeo, dobio, to još ne znam kako, dva listića i oba dva listića je ispunio i bacio u kutiju, tako da se nakon prebrojavanja pojavilo u kutiju 19 listića, 18 glasača je glasalo. On je to, takvu činjenicu, dakle, prijavio i nama i GONG-u i tom biračkom odboru, dakle, na neki način ta osoba je znala da čini nešto što nije trebala i tako da je na tom biračkom mjestu su izbori poništeni jer nema drugog načina, zakon propisuje čim se na u kutiji pojavi više listića nego što je glasača glasalo, da se prekida svaki rad biračkog odbora i nadležno izborno povjerenstvo, u ovom slučaju smo to vidi, mora na tom biračkom mjestu poništiti. Druga situacija koja će vjerojatno biti popraćena poništenjem izbora, jer te izbore će poništiti izborno povjerenstvo u osmoj izbornoj jedinici, u Raši se dopustilo glasanje osobama koje nisu na popisu birača, pa se onda također pojavilo veći broj listića u kutiji nego što ima glasača koji su glasali. To se radi o 8 listića na uzorku od upisanih 500 birača glasali manje, ali ti 8 listića naravno ne dopuštaju da se ti listići završe. Zato danas kad budem vas izvijestio o rezultatima izbora, nećemo reći rezultate za osmu izbornu jedinicu,